Get Started and Health Innovation je specijalizirani program podrške startupima u zdravstvenoj industriji, sufinanciran od EIT Healtha u organizaciji Sveučilišta u Zagrebu i inovacijske agencije Lean Startup Hrvatska. Cilj i ideja toga programa je pružiti podršku razvoju startupa i osnivačima startupa u najranijim fazama. Ono što smo im omogućili je specifična podrška za razvoj poslovne ideje od početka pa sve prema izlasku na tržište, potrebni resursi i znanja u domenama zdravstvenog istraživanja, također međunarodni kontakti i pristup prema međunarodnoj zajednici i u konačnici pristup i pomoć u prikupljanju financiranja. Program je koncipiran kao 6-mjesečni predakceleracijski program koji je kombinacija određenih treninga, individualnog mentoringa, a sve zajedno sa ciljem da ti startupi postanu što spremniji za svoje kasnije faze razvoja. U toj najranijoj fazi fokus je za još veće produbljivanje i razvoj te orijentacije prema korisniku i prema tržištu. Bliže će to utjecati na njihov kasni poslovni put. Ono što ću ponijeti sa ove edukacije je najviše ta mogućnost testiranja i eksperimentiranja sa određenim proizvodima i razgovori s korisnicima. I u principu tu prepoznam tu najveću vrijednost koju do sad nisam upražnjavao. Ovaj program za mene je bio jedno veliko otkriće. Dao mi je puno iskustva u jednom biznis pogledu na cijelo tržište, na to kako od znanosti i znanstvenih istraživanja, kako to pretvoriti u nešto konkretno i koji me zapravo sve izazovi očekuju na tom putu. Ovaj program dodatno motivirao da se zaista posvetim tome, da se digne na jednu višu razinu, steknu nekakvi kontakti, umreženost, da se dobro naše rješenje istestira, usavrši i u konačnici potencijalno i proda. Pa kao neko ko nikad nije bio u cijeloj priči oko startupa i biznisa, ovo nam je bilo izuzetno korisno od samih početaka do na kraju mentoriranja koje je zaista bilo izvrsno i učinkovito.